Znači, kad voliš Justina, kad si believer, sve na svijetu te podsjeća na njega, svaka sitnica, sve. Svaki dan ga spomeneš ili ga bar pomisliš u mislima. Svaki dan vidiš njegovu sliku pred očima, pjevušiš njegovu pjesmu, voliš njegove pisme, sve u vezi njega. Znaš svaku sitnicu i to je prekrasno. Jednostavno, to je najljepši mogući život na svijetu. Osjećaji su prekrasni, plaćaš u svaku pismu, obožavaš ga, voliš ga, poštuješ ga, ne vriđaš ga, mrziš one koji vriđaju njega. Jer svi znaju da to nije istina, to ti traševi o njemu, jer ne znam stvarno zašto ljudi žele njemu toliko zlo nanijeti, ali jednostavno se ne da i believeri ne daju Justina i to je znači jednostavno reću ako treba milijun puta, to je nešto najsavršenije na svijetu. Jednostavno srce ti je puno radosti, veselja i jednostavno si sretan i nikad nisi tužan, osim kad skužiš da možda nikad nećeš upoznat svog idola, ali never say never. I znači to je jednostavno prekrasno i to ne bi za ništa zamijenila. Brate, znaš kako se jebemo svako veče, majke mi. Ja ovo napadne se krevet, ali dobro. Ali zato samo hardcore, samo tvrdo. Iskreno nemam iskustva. Ne, A sad kom?